Vukovar je poruka, Vukovar je simbol iz kojeg danas trebamo naučiti i sjetiti se onoga što smo tada znali, pa primijeniti i danas. Nikada ne gubi duh, nikada ne klonit, nikad ne dopustit očaju da ustupi mjesto radosti, življenja i borbe za ljepotu, za istinu, za dobrotu. Vukovar je Božji blagoslov, jer smo pokazali kako se uz patnju i odricanje može postići sve što god hoćemo. Vukovar ostaje vječna poruka ne samo Hrvatskoj domovini i Hrvatima, nego svim dobrim ljudima svijeta, da ako se podmetne leđa, ako se ne izgubi u očaju, u pesimizmu, da možemo postići sve. Evo toliko. Zahvaljujem.